Šah je igra za dva igrača. Igra se na šahovskoj ploči koja se sastoji od 64 pola bijelih, a pola crnih polja. Svaki igrač ima 16 figura, od kojih su jedne bijele, a jedne crne boje. Igrač koji igra bijelim figurama započinje igru. Na početku igre svaki igrač ima 8 pješaka ili pijuna, 2 kule ili topa, 2 konja ili skakača, 2 lovca ili laufera, 1 kraljicu i 1 kralja. Figure se slažu tako da je prvi s lijeva na desno kula, zatim konj, lovac, kraljica. Bijela kraljica mora biti na bijelom polju, a crna kraljica mora biti na crnom polju. Kralj, zatim ponovno lovac, konj i kula. Iznad ostalih figura su pijuni. Pijuni vrijede 1 bod. Od početne pozicije mogu se kretati 1 ili 2 polja. 2 polja se mogu pomaknuti samo sa početne pozicije. Svaki idući potez, pijun se može micati samo po 1 polje. Pijun se kreće samo prema naprijed, ali ne jede svog protivnika prema naprijed, već u koso. Kada pijun dođe do kraja ploče, pretvara se u figuru po izboru igrača. Kulu, konja, lovca ili kraljicu. Kula vrijedi 5 bodova. Kreće se vodoravno ili okomit, koliko god polja želi. Dakle, u obliku plusa. Konj vrijedi 3 boda. Kreće se u obliku slova L. 2 polja naprijed, zatim desno ili lijevo. Dakle, ako je konj na sredini table, ima 8 mogućih polja. Konj je jedina figura koja može preskakati druge figure. Dakle, ako su oko konja neke figure, on ih može nesmetano preskočiti. Lovac vrijedi 3 boda. Jedan lovac je na crnom polju, a drugi na bijelom. Oni se kreću po dijagonalama u obliku slova X. Dakle, bijeli lovac se može kretati samo po bijelim poljima, a crni lovac samo po crnim poljima. Kraljica vrijedi 9 bodova i ona je najjača figura. Može se kretati neograničeno u svim smjerovima, no ne može preskakati druge figure. Kralj nema vrijednost, jer ako ste izgubili kralja, izgubili ste i igru. On se također može kretati u svim smjerovima, ali samo za 1 polje. No, kralj ne smije stati na polje koje je napala protivnička figura. Kralj ima i poseban potez, može napraviti rokadu koju radi zajedno sa kulom. Ako radi sa svoje strane, zove se mala rokada, ako radi sa kraljičine strane, zove se velika rokada. Ako radi sa svoje, ide 2 polja u desno, a kula ide na lijevu stranu. Ako radi sa kraljičine strane, ide 2 polja u lijevo, a kula ide na desnu stranu. Rokada se može napraviti samo ako niste micali nijednu od navedenih figura. Ako kralju ne prijeti šah, ako nijedno polje između kralja i kule nije napadnuto i ako kralj ne prelazi na napadnuto polje. Cilj igre je matirati kralja. Napad na kralja zove se šah, a ako se kralj ne može maknuti na sigurno polje, ako ne može svoju figuru staviti na liniju napada, ili ako ne može pojesti protivničku figuru, onda je to ujedno i šah mat te kraj igre.